Javljanja iz općina i gradova. Javljanja iz općina i gradova od ponedjeljka do petka u programu radija Eurostar. Doznajte najnovije vijesti iz općina i gradova u direktnim javljanjima ili gostovanjima u eteru radija Eurostar. Danas, novosti iz grada Umaga. E da, danas smo malo ubrzali i to sa dobrim razlogom. Bit će još jedno javljanje, ali evo, htjeli smo iskoristiti priliku da vas pozovemo jedno bitno održavanje kod nas danas. Znači, Svjetski dan zdravlja će se obilježiti 4.4., ali evo, Gradsko društvo Crvenog križa Buje će obilježiti Svjetski dan zdravlja i na području grada i Buja i Novigrada. Ali evo, danas smo u Umagu. Sa nama je ravnatelj, gospodin Hrvoje Kovačević. Dobar dan, dobrodošao. Dobro jutro, dobar dan vama i slušateljima Radio Eurostar. Evo, mi smo vas upecali jer ste već u pogonu i to dobrano, jer evo, žurite kod nas u Umag, ako se ne varam. Pa je, upravo smo na putu, ja i volonteri, da eto, danas obilježimo nadolazeći Svjetski dan zdravlja koji se obično obilježava svake godine 7.4. Uh-huh. Evo, ove godine smo i malo požurili obzirom na sve druge silne obaveze koje nas čekaju tokom ovoga vikenda, naravno od 100 milja Istre pa nadalje. Uh-huh. Pa evo, ipak smo se odlučili naći jedan mali dijelić slobodnog vremena da se da napravimo i današnju akciju. Jasno, vi ste sve prisutni. Svugdje se vi nalazite, pogotovo evo, ako govorimo iz 100 milja Istre, i tamo ste, svugdje ste zapravo prisutni. Volonteri su stvarno raspršeni svugdje, a evo, danas u Umagu ćete kako ponovo biti aktivni i raditi. Na koji način ćete obilježiti ovaj dan? Pa evo, koji zapravo svake godine uvijek se nekako nastojimo uključiti u javno preventivne zdravstvene akcije mjerenja tlaka i šećera. Mm-hmm. U krvi. Mi to uvijek radimo, dakle, u suradnji sa našim već tradicionalnim partnerima, odnosno patronažnom službom Doma zdravlja Umag. Mm-hmm. Tako da evo, nekako smo se ove godine orijentirali na sva tri naša grada, odnosno bili smo eto jučer u Novigradu, danas smo u Umagu, odnosno sutra smo na području Buja, pa eto, ovim prilikom pozivam sve naše sugrađane koji su u prolazu, koji idu na pijacu možda kupiti nešto ili kruh ili nekakve namirnice za ručak, evo, mogu se pridružiti nama na promotivnom štandu gdje mogu to izmjeriti ove parametre i na kraju krajeva na taj način i kontrolirati svoje, odnosno njihovo vlastito zdravlje. Mm-hmm. Gdje ste bili? Vi ste zapravo bili jučer u Novigradu. Koja je bila lokacija? Jučer smo bili u Novigradu, da, od 10 do 12 sati, već uobičajeno ispred Erste banke, odnosno u parku Irme Benčić. Mm-hmm. Eto, pridružili su nam se, kažem, i djelatnici Doma zdravlja, i naši, naravno, volonteri i djelatnici. Bilo je lijepo, iznenadili smo se zapravo i sa brojem građana koji se priključio akciji. Mm-hmm. I to nam je još jedan razlog zašto bi možda trebali češće organizirati takve event, odnosno takve nekakve aktivnosti. Pa mislim da definitivno im je nekako lakše pristupiti na taj način bez da odlaze u razno razne ustanove, da čekaju red. Pa mislim da tako, ovo im je onako baš, to je onako na pladnju, to je servirano i bilo bi stvarno onako, kako bi reklo, ako se može reći glupo, ne iskoristiti priliku kada je već dana. Kako to gledaju stranci? Jer evo, već sada kad smo krenuli polako i u sezonima, sigurno još uvijek i stranaca koji šeću, vjerojatno i prate to što se dešava. Pa ja vjerujem da sigurno se priključi i jedan određeni broj naših gosti, obzirom da su oni, ja pretpostavljam, i navikli na takve slične aktivnosti, pogotovo recimo kod naših susjeda u Sloveniji. Uh-huh. Međutim, uvijek je dobro iskontrolirati svoje zdravlje, pogotovo ako to zdravlje kontrolira na način da ne morate nešto platiti. Uh-huh. Tako da, tim bolje, obično se nekakve takve kontrole znaju i dakle, naplaćivati. Evo, mi to, kažem, kao što sam rekao, zadnje sa Domom zdravlja uvijek radimo besplatno za naše sugrađane, pa evo, možda je to jedan od možda motiva da se priključi nešto veći broj građana. Mm-hmm. Ali naravno i gosti, ukoliko su tu negdje u blizini na trgu ili su sjeli popit kavicu na naš trg. Eto, znači super, ništa posebno ne treba, samo doći, sjesti, upisati. Ima dobru volju. Imati dobru volju, pitati što god treba. Govorimo o kojim satnicama i lokaciji? Dakle, evo, kao što sam rekao, jučer smo bili u Novigradu, danas smo u Umagu na trgu 1. svibnja, već tradicionalno na našem trgu od 10 do 12 sati.
odnosno sutra smo dakle u Bujama ispred Erste banke u parku ovoga, gdje ćemo isto tako u suradnji sa patronažnom službom odraditi preventivno, javno preventivnu akciju s 10 do 12 sati. Odlično, hvala još jedno na vrijednim informacijama, čujemo se, a ono što morate učiniti, dragi slušatelji, dođite, prošećite, lijepo izmjerite si šećer u krvi i tlak, povedite sobom nekoga, čak i možda onog najljenijeg kojemu se ne da, nagovorite ga, pa lijepo se počastite još dodatno kavicom, iskoristite i kontrolirajte svoje zdravlje. Lijepi i srdečan pozdrav i vidimo se. Hvala vama na pozivu. Doviđenja. Javljanja iz općina i gradova. Javljanja iz općina i gradova od ponedjeljka do petka u programu radija Eurostar. Doznajte najnovije vijesti iz općina i gradova u direktnim javljanjima ili gostovanjima u eteru radija Eurostar. Ova emisija sufinancirana je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.